prošlog vikenda vidjeli smo u trećem kolu treće nogometne lige Zapad 4 pobjede domaćina, 2 pobjede gostiju te 1 remi uz tek 13 postignutih golova. Uljanik je upisao treću pobjedu u sezoni, a za minimalnih 1-0 zaslužani kapetan Sebastian Jokić golom nakon pola sata igre. Isti rezultat završio je i u središtu Istre, Pazinka je izgubila od Cresa, a jedini pogodak zabio je Okić pred kraj prvog poluvremena. Primorsko-goranski derbi odigrali su Crikvenica i Nehaj, domaćin je slavio s 2-0. Rovinjski Kanarinci nastavljaju s odličnim igrama, ovog puta u Hreljinu je pao naprijed golom Lavižatija. Buježi su nakon teškog poraza u prošlom kolu ovog puta sladali Vinodol s 2:1, dok je Kraljevica na svom terenu sladala Halubjan sa 3:0. Pregled kola završavamo istarskim derbijem između Rudara i Medulina koji je završio podjelom bodova uz po jedan gol na svakoj strani. Uljanik je u 3 prva kola upisao 3 pobjede pa se zasluženo našao na vrhu tablice s 9 bodova. U stopu prati Rovinj s 2 boda manje, a potom slijede Buje, Kraljevica i Vinodol koji su upisali 6 bodova. 6. 7. odnosno 8. mjesto pripalo je Pomorcu, Medulinu i Cresu koji imaju 4 boda. Slijedi potom skupina od 4 kluba sa po 3 boda, to su Halubjan, Naprijed, Nehaj i Crikvenica, dok su posljednje dvije momčadi Rudari Pazinka koji su skupili 1 bod u dosadašnjem dijelu prvenstva. Na vrhu liste strijelaca istaknula su se 4 igrača sa po 3 gola. To su Halubjanov Dedić, potom Golubić iz Medulina, Uljanikov kapetan Jokić te Matković iz Pomorca. Iduće kolo na rasporedu je ovog vikenda, a otvaramo ga najavom utakmice Pomorca i Medulina, odnosno 6. i 7. momčadi prvenstva koji imaju 4 boda. Labinski Rudari otputovat će u Viškovo kod novog trećeg ligaša, a u Novom Vinodolskom susreću se domaći Vinodol i gosti iz Kraljevice. Zanimljivi nogometni dan očekuje nas na umjetnoj travi igrališta Valbruna gdje Buježi gostuju kod rovinjskih Kanarinaca. Spomenimo i kako će u susjednoj županiji snage odmjeriti Nehaj i Naprijed, te Cres i Crikvenica, a šlag na kraju najave iduće kolo je definitivno vječni klasik treće nogometne lige Zapad između Uljanika i Pazinke. Prije početka sezone iz tabora pulskog brodograditelja najavili su borbu za sami vrh prvenstvene tablice, a prva tri kola pokazala su da takva najava drži vodu. U Pulu je stigao Pomorac potpuno rasterećen bilo kakvog imperativa, čekajući svoje šanse iz polu kontre i kontre. Gledatelji su stoga opravdano mogli uživati u lijepom nogometu na suncem okupanoj Verudi. Furiozno su krenuli plavo-bijeli, već u 6. minuti igrač s brojem 6, Benjamin Pajković, okušao je svoj dalekometni udarac, a lopta prolazi tik uz vratnicu. Uslijedio je potom period od 10 minuta mirne igre, koji je prekinut ovim pokušajem Radonića s ruba 16-terca, spreman je na to Nikoleti. No, niti odlični Nikoleti nije mogao spriječiti ovaj eurogol Uljanikova kapetana Jokića, koji u 28. minuti zatresao mrežu, za pokazat će se kasnije ključni trenutak utakmice. Mogao je domaćin do poluvremena još i povećati vodstvo, Pajković šalje za Žgombu, ovaj propušta kroz noge za Simeunovića, na pravom je mjestu Hrmić koji izbija u korner. Nastavak utakmice bolje otvaraju gosti koji su krenuli na sve ili ništa. Prva prilika bila je u 50. minuti slobodnog udarca. Matković uzima zalet, ali lopta ne pronalazi put do traženog cilja. U idućoj šansi ponovno je Matković taj koji sudjeluje u prilici, sjajno centrira za Blečića koji glavom puca po sredini gola, sigurno to hvata Jurak na vratima Uljanika. Zadnja šansa na utakmici pripala je domaćoj momčadi u 85. minuti. Raković šalje dubinsku loptu kroz obranu crveno-crnih, pronalazi Žgombu, a ovaj puca pored druge stative, ostaje konačnih Uljanik 1, Pomorac 0. Ovom je pobjedom Uljanik ostao 100% u dosadašnjem dijelu prvenstva, a priliku za nastavak pozitivnog niza tražit će ovog vikenda na svom terenu protiv Pazinke. S druge strane, Pomorac je ostao na 4 osvojena boda, pa će po nove bodove ići protiv Medulina koji im dolazi u goste. Istarski derbi na Labinskim zelenicama odigran je između domaćina Rudara i gostiju sa samog juga Istre, prošlogodišnjeg novog člana treće nogometne lige Zapad, momčad Medulina. Obje ekipe vjerovale su u 3 boda u ovoj utakmici, no u konačnici došlo je do podjele bodova, a dojam je da nitko nije zadovoljan takvim ishodom. No, otvorimo izvještaj pokušajem starog kapitalca Valentina Stepčića i slobodnog udarca koji ipak završava tik u stativu.
Rudari su u novoj prilici bili desetak minuta kasnije kada napadač zeleno-crnih Paolo Juričić vraća za Halićevića, odličnu obranu upisuje Malaganisu. Medulinci su prvi pravi pokušaj upisali slobodnog udarca preko Krizmanića, a udarac je završio na jednaki način kao onaj pokušaj Stepčića u uvodu utakmice. Ključni trenutak prvog poluvremena dogodio se pred samu sudačku nadoknadu, kombinacije s kornera, dodavanje pa povratna lopta na 11 metara, a tamo Karić sjajno puca i vodi svoj momčad na odmor s rezultatom 1-0. No, Medulinci se nisu predali, pa u drugom poluvremenu odmah upisujemo pogodak. Sjajnu akciju okončio je najbolji strijelac Medulina, Benjamin Golubić, nakon precizno odmjerenog udarca. Do kraja utakmice upisali smo još dvije prilike Rudara, a u oba pokušaja najbolje je reagirao odlični Patrik Laganis, koji se definitivno prometnuo u prvo ime ovog dvoboja i zasluženo odnio pljesak gledatelja i igrača. Medulinci su tako stigli do četvrtog boda, a u idućem kolu idu na još jedno zahtjevno putovanje u Kostrenu kod tamošnjeg Pomorca. Rudar će pak također na gostovanje, a na raspored utakmice u Viškovu protiv novog člana ove lige. Stigli smo do trećeg kola četvrte nogometne lige skupine Rijeka, koje je s pravom uzelo naziv domaćinskog kola jer su sve utakmice završile u korist prvo navedenih klubova. Nogometaši Fontane i nakon trećeg kola ne znaju za poraz, druga pobjeda sezone ostvarena je u srazu s Borcem, a oba gola zabio je Robert Lizlo. Istim rezultatom istarski derbi na Premantiki je pripao Banjolama, koji su i prije ove utakmice slavili za favorita, pala je Fažanska Mladost. Žmince u Otočcu dočekao dobro raspoloženi i rastrčani domaćin, koji u konačnici slavio s 3-0. Umag je na svom terenu ispred više od 150 gledatelja ugostio Klanu, a utakmica je okončena s 2-0, oba pogotka zabio je Đuričin. Od ostalih dvoboja spomenimo pobjedu Lokomotive nad Lovranom od 3-1, te dvije petarde Novalje protiv Gospića i Omišlja protiv Drage. Dvije sjajne momčadi, Omišalj i Umag, odvojili su se na 9 bodova iz 3 utakmice, a na trećem mjestu prati ih Fontana koja ima 2 boda manje. Slijede Novalja, Banjole, Otočac i Lokomotiva na sredini tablice koji imaju 6 bodova. Jedini klub sa 4 boda je Žminj koji se nalazi ispred Klane na 9. poziciji. Borac je skupio 2 boda u dosadašnjem dijelu prvenstva, dok su Fažana i Draga došli na 1 bod. Prve bodove u ovom rangu još uvijek čekaju Lovran i Gospić. Pogotkom protiv Drage u zadnjem kolu Ahmad Šerbini iz Omišlja stigao je do 5. prvenstvenog gola, što ga je dovelo na vrh liste strijelaca. Na drugom su mjestu Čačić iz Novalje te Pičuljan iz Lokomotive, svaki sa po 4 pogotka. Iduće kolo donosi nam dva međusobna istarska dvoboja. Tako će Žminj na svom terenu nakon poraza u prošlom kolu dočekati raspoložene goste sa sjevera Istre, a treće plasirana Fontana igra protiv preporođenih Banjolaca. Na Olivi, Fažanska Mladost dočekat će Otočac te pokušati uzeti prvu pobjedu u prvenstvu. Od ostalih dvoboja spomenimo susret Borca i Omišlja, Gospića i Drage, u Lovran dolazi Novalja, dok će Lokomotiva put Klane na susjedni derbi. Dva kluba s juga istarskog poluotoka sastale su se u trećem kolu četvrte nogometne lige skupine Rijeka. U goste Banjolama došla je Mladost iz Fažane, koja je u ovu sezonu ušla u podosta promijenjenom i pomlađenom kadru, što im je u prva dva kola donijelo po jedan remi i sami poraz. S druge strane, domaćin već sada slovi za jednog od favorita prvenstva, a od početka natjecanja upisana je jedna pobjeda i jedan poraz. A izvještaj s ove utakmice otvaramo spornom situacijom u 14. minuti, kada je lopta udarila u ruku igrača gostiju s brojem 14, no Maržić Miran pokazuje da se igra nastavlja dalje. Kako to i biva, takva situacija samo je dodatno motivirala domaćina, koji 5 minuta kasnije kreira sjajnu akciju za prvi gol na utakmici. Kombinacija Salihović, Antanasković, Hajrlahović omogućila je Gerliću da zatrese mrežu za 1-0. Dvije minute kasnije, u izglednoj se prilici našao Bičak kojem udarac brani dobro postavljeni Bucaj. Kako izgledaju, školski odigrane akcije pokazuje momčad Banjola u 21. minuti. Hajrlahović za Bičaka,
Ovaj petom vraća loptu za Hajrvahovića, koji se u nastavku akcije nakon povratne lopte odlučuje za izravan udarac i povećanje vodstva. Gosti su prvi put zaprijetili tek pred kraj poluvremena, nakon ubačaja s lijeve strane terena, Butković visoko skače, ali i prebacuje gol nakon udarca glavom. U drugom poluvremenu domaćin je nastavio pritiskati na polovici Mladosti, pa pišemo izravan udarac Antanaskovića, spreman je na takav pokušaj Bucaj. Vujica je stalno prijetio po lijevom boku, a najbliže pogotku bio je solo prodoru, no i ovog puta Bucaj odlično reagira i ne dopušta domaćinu povećanje vodstva. No i Banjole imaju svoga duta na golu, Miralem Rešidović lijepo je otklonio opasnost pred kraj utakmice nakon udarca Butkovića. Bilo je to sve od ovog dvoboja, Banjole su tako opravdale epitet favorita i uzele nova tri boda te se tako napunili samopouzdanjem pred derbi s Fontanom ovog vikenda. Mladost će nakon drugog poraza u nizu priliku za prvu pobjedu tražiti na svom terenu protiv Otočca. Fontana je po dobrom starom običaju odlično startala novu sezonu, pa je tako bez poraza dočekala utakmicu sa starim kapitalcem ove lige, borcem iz Bakra. Uzbuđenje pred ovu utakmicu je raslo među domaćim navijačima, jer bi se pobjedom Fontana našla na trećem mjestu odmah iza Omišlja i Umaga. A kako to i biva, motivirani domaćin već i u prvoj minuti stvorio priliku kada sjajni Šegon izbacuje cijelu obranu gostiju iz ravnoteže i podvaljuje za Vlizla, a ovaj majstorski pogađa za 1-0. Gosti su se brzo pribrali, pa 8 minuta kasnije kreiraju priliku iz polu kontre. Fabio Famiro odlično dalekometnom loptom pronalazi kapetana Golića, a ovaj nakon 60 metara šprinta nije uspio pronaći snagu za savladati Milokanija na vratima Fontane. Već u idućem napadu dolazimo do novog pogotka. Terlević navlači na sebe dva igrača, pa potom dodaje za Vlizla, kojem se otvorio prostor za 1-1 protiv Fučka. Situacija koja neodoljivo podsjeća na prošlosezonske akcije Fontane, a baš kao i tada, Vlizlo i ovog puta matira vratara i povećava na 2-0. Dvije minute bilo je dovoljno da Fontana kreira još jednu priliku. Loptu u povratku prema stoperima presjeca Terlević i u naletu na gol borca odlučuje se za opciju izravnog šuta umjesto dodavanja za slobodnog suigrača na desnoj strani, ostaje 0-0, obranu pišemo Benuliću. Prvu spornu situaciju gledamo nakon pola sata igre. Žeželić protiv Babića, Starčević sudi prekršaj, a gosti traže izravan udarac s bijele točke smatrajući da je gostujući igrač bio unutar linije 16 metara od gola. Drugo poluvrijeme ponovno odlično otvaraju crveni. Kratka kombinacija Terlovića i Vlizla završila je izravnim udarcem prema vratima borca, Benulić još jednom spreman na takav pokušaj. Sjajnom napadaču Fontane Masimu Teroviću nije bio dan, a u 50. minuti imao je priliku potpuno slomiti otpor gostiju, no Benulić i to brani. Tračak nade borcu donosi prekršaj nad kapetanom Golićem u 75. a odgovornost preuzima Erceg, čiji udarac brani fantastični Milokani. Do kraja utakmice upisali smo još i ovu spornu situaciju. Gosti ubacuju 16-terac Fontane, Milokani pogrešno procjenjuje put lopte koja dolazi do Golića, a nakon udarca tražilo se igranje rukom Babića, ostaje konačnih Fontana 2, borac 0. Fontana je tako došao do druge uzastopne pobjede u rangu više u kojem nastupa ove sezone, a priliku za nastavak pozitivnog niza tražit će ovog vikenda još jednom na svom terenu dolaze nogometaši Banjola. Borac će pak prvu pobjedu u prvenstvu tražiti na svom terenu protiv lidera prvenstva iz Omišlja. Poznavateljima nogometa nije iznenađenje sjajan nastup Umaga u prošloj sezoni prve županijske nogometne lige, stoga se jedva čekala nova sezona u višem rangu kako bi vidjeli koji je domet ove odlične momčadi. A kada imate zdrave temelje kluba, onda imate i vidno dobre nastupe poput ovog u trećem kolu protiv Klane, u kojem smo do poluvremena vidjeli samo jednu pravu priliku gostiju. Počelo je u 14. minuti, nakon ubacivanja 16-terac i pokušaja obrane Klane da izbaci loptu, udarac podunavca Branić Dralović. Nastavili su se pritisci domaćih, ovog puta dalekometni pokušaj prohujao je pored vratnice gostiju. Treća sreća za Umag bila je uspješna, nakon prvog bloka lopta se odbija do Đuričina, koji na semaforu postavlja 1-0. Domaćin tu nije stao, nakon pola sata igre, Prodan je snažno tukao s 30 metara, a lopta trese gredu, ostaje 1-0 i nakon drugog pokušaja koji prolazi pored stative.
Svoga Duta na vratima imaju Umag. U 38. minuti odlična dubinska lopta na polovicu domaćina. Udarac Purkovića u prvi kut brani Boglić. Nakon 15-minutne pauze, nogometaši Umaga su se vratili na teren vidno raspoloženi, pa odmah vidimo i novu priliku nakon lopte u prostor brani Ždralović. S druge strane, prijete gosti. Školski odigrana akcija iz prvog dodira nije urodila plodom, napadač gostiju nije bio precizan. Ključni trenutak drugog poluvremena dogodio se u 78. minuti. Gol, nažalost, nije snimljen, a strijelac je ponovno Đuričin. Do kraja utakmice upisali smo još i ovaj crveni karton Marčelja na sredini terena. Te još jedan pokušaj Umaga, ovog puta iz prekida, Ždralović paradom čuva svoju mrežu. Umag je tako upisao treću pobjedu u nizu i zadržao korak za vodećim Omišljem, a slijedi ga još jedan izazovan dvoboj protiv Žminja već ovog vikenda. Klana je s druge strane upisala drugi poraz u tri utakmice, a priliku za povratak pobjedama imat će u gostima protiv Novalje. Selimo u najviši rang županijskog prvenstva u Istri, u kojem smo vidjeli tek jednu pobjedu gostiju, dok su sve druge utakmice završile u korist domaćina. Vonjan je tako trokorakom prešao preko oslabljenog Velovrha, koji je uspio zabiti jedan pogodak. Težak dvoboj za obje momčadi odigrao se u Vrsaru, gdje je istoimeni klub golom Pavišića slavio s minimalnih 1-0. Ližnjanci nastavljaju s odličnim partijama, ovog puta pala je Iskra s 3-0, a nakon dva uvodna poraza, nogometaši Potpična su na svojoj Dumbrovi pobijedili u derbiju Labinštine, sportske rivala iz Rapca. Marčana nije dopustila nikakvo iznenađenje i porazila Mladost iz rovinjskog sela s pokerom golova, dok je Dajla istim rezultatom porazila Montić na Grabri. Zaključno, epitet utakmice kola definitivno je odnio susret Istre iz Pule i Smoljanci Sloboda, a zeleno-žuti slavili su s 3:2. Pobjedama u prva tri kola Ližnjan i Istra iz Pule došli su do 9 bodova, što ih je svrstalo na sami vrh prvenstvene tablice. Slijedi Dajla na trećem mjestu s 2 boda manje, a blizu vrha su još i Štinjan i Iskra, koji zaostaju 3 boda za liderima. Marčana je na 6. mjestu s 5 bodova, a mjesto niže drži momčadi sa Vičente. Slijedi potom skupina od 5 klubova koji su skupili 3 boda, a to su Potpičan, Vrsar, Rabac, Vodnjan i Mladost iz rovinjskog sela. Veli Vrh i Montić i dalje su u potrazi za prvim bodovima. Ove će se sezone zasigurno voditi velika bitka na listi strijelaca. Trenutno 5 igrača drži prvo mjesto sa 4 zabijena pogotka, a to su Aga iz Marčane, Urošević i Balde iz Ližnjana, Beriša iz Istre i Trešnić iz Štinjana. Došli smo do 4. kola najvišeg ranga županijskog prvenstva. Na Tivoli dolaze Smoljanci Sloboda, oba kluba su poražena u prošlom kolu, pa će ovo biti prilika za dolazak na staze pobjeda. Vrlo zanimljiva utakmica očekuje nas između drugo i treće plasirane momčadi, odnosno Dajle i Istre iz Pule. Fenjeraši iz Montića putuju u rovinjsko selo, dok će Rabac nakon poraza od Potpična dočekati Marčance. Iskra je u prošlom kolu upisala poraz, a u goste im dolaze preporođeni Potpičanci. Nakon Dajle i Istre, još jedan derbi kola igra se na Fortinu, a dolazi lider prvenstva. Konačno, u Vodnjanu će se susreti istoimeni klub i gosti iz Vrsara. Kada se na terenu nađu igrači poput Šnura Jagaja, te Kastratija i Gjurkinoskog, onda je to zajam za sjajnu utakmicu te brojne prilike, akcije i golove. Tako je bilo i prošlog vikenda u Marčani, gdje je kod istoimenog kluba gostovala Mladost iz rovinjskog sela. Početak dvoboja obilježila je prilika gostiju preko ranije spomenutnog Kastratija koji puca iz daljine, pleti kroz brani, a u naletu loptu u mrežu nije uspio pospremiti Tijani. Marčana je krenula pritiskati, pa tako prvi gol vidimo u 29. minuti preko omalenog, ali tehnički odličnog igrača Roka Dragešića, koji koristi grešku gostujuće obrane. Na 2-0, dvije minute kasnije, povećao je prošlogodišnji najbolji strijelac u povijesti drugog ranga županijskog natjecanja Andrija Šnur sjajnim podvaljivanjem lopte pored Arnoša. U prilici u 36. minuti bio Jagaj, no ovog puta Arnoš brani udarac u prvi kut. Na odmor se ipak otišlo s rezultatom 3-0, a asistenciju smo upisali vrataru Marčane Davidu Pletikosu, koji šalje loptu za Brausa, a ovaj elegantno zabija za Novoslavlje.
Druga prava šansa na utakmici za Mladost dijelo je nekadašnjeg igrača Fontane Dejana Jakiljića koji visoko skače, ali ne uspjeva pogoditi okvir gola. No zato je gol pogodio Tijani 4 minute kasnije u akciji koja je naknadno poništena zbog nedozvoljene pozicije igrača. Konačnih Marčana 4, Mladost 0 postavio je 58. minuti Lukež koji je samo 2 minute ranije ušao u igru. Ništa u ovoj situaciji nije mogla obrana Mladosti. Marčana će tako puna samopouzdanja u idućem kolu otići na gostovanje u Rabac, dok će Mladost za nove bodove igrati protiv Fenjeraša Montića na svom terenu. Na Dumbrovu je u sklopu trećeg kola prve županijske nogometne lige stigao Rabac nakon što je isti klub u prethodnoj utakmici protiv Ližnjana na svom terenu izgubio 3-1. Potpičan je pak također upisao poraz od 4-3 protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela, pa je ovo bila prilika za obje momčadi ne bili nadoknadili izgubljeno. Prvu pravu priliku upisali smo tek u 22. minuti, Cijelić je odlično varkom tijela oslobodio prostor sam sebi i pucao, brani Katičić na vratima Rabca. Ipak 10 minuta kasnije, niti odlični Katičić nije uspio spriječiti pogodak Pamića nakon greške gostujuće obrane i napada 3-3. Na šansu gostiju čekali smo 37 minuta, a onda se ukazao da Silva iz slobodnog udarca koji je umalo završio u golu Bran Janičić. Isti igrač u sudačkoj nadoknadi prvog poluvremena svoju je sreću okušao i iz kosa nakon izvedenog kornera, a lopta odsjeda na stativi ostaje 1-0. U drugom dijelu potpičanci su ubacili u brzinu više, pa samo nakon 4 minuta igre u priliku dolazi Fornažar iz slobodnog udarca, Katičić još jednom na pravom mjestu. Međutim, idući prekid ipak nije bio uspješan za goste. Simić je nakon ubacivanja u 16 metara visoko skočio i glavom pogodio za 2-0. Raspala se obrana Rabca, a to u 65. najbolje koristi Cijelić udarcem iz same blizine nakon nespretne reakcije gostujuće momčadi. Na 3-1 smanjuje Dobrić, koji je na poluvremenu pojačao svoj momčad, a uvelike mu u ovoj situaciji je pomogao odbijanac domaće obrane. Do kraja utakmice upisali smo još i ovaj pokušaj zeleno-bijelih, Patrik Pincin umalo se upisao u strijelce, a Katičić ga je u tome u dva navrata spriječio. Domaća je momčad tako skočila na 8. mjesto prvenstvene tablice, pa će u idućem kolu priliku za dodatni skok tražiti u Vinežu protiv Iskre. S druge strane, Rabac je ponovno upisao poraz, a ovog vikenda slijedi novi teški dvoboj, dolazi raspoložena Marčana. Na Fortinu su se susreli Istra iz Pule i Smoljanci Sloboda. Utakmica je to koja naizgled nije pobudila zanimanje javnosti, no nakon što je odigrana definitivno je svjetlo pozornice ovogodišnjeg ranga županijskog natjecanja bacila na domaćina, koji je ekspresno na društvenim mrežama prozvan hitom sezone i promaknula ga u jednog od favorita za sami vrh tablice. Istra je već od starta nametnula svoj ritam, pa tako nakon 7 minuta igre Vuković upućuje nezgodan udarac, lopta odskače od tla, no ne uspijeva prevariti i odlično postavljenog Perkovića. Selimo na drugu stranu terena, proigrava se Matiju Mišana u for, a on tuče u drugi kut, lopta u padu pogađa prečku, žuto-zelenih, ostaje 0-0. Igra se potom primirila da bi nakon pola sata igre stigao prvi šok za goste. Divković u trku efektno prebacuje Perkovića za 1-0 i veliko slavlju domaćina. Novi hladan tuš uslijedio je 10 minuta kasnije gotovo u istom stilu, ovog puta nakon asistencije s desne polovice terena, Beriša koristi izlazak Perkovića i vodi svoj momčad na odmor s rezultatom 2-0. U drugom poluvremenu odmah Istra dolazi do povećanja vodstva, treći igrač upisuje se u listu strijelaca, Tomislav Babić sjajno pogađa u bliži kut, ništa tu nije mogao vratar Smoljanci Sloboda. Probudili su se potom gosti, u 63. minuti u prilici je Krajcar koji dalekometnim udarcem pokušava svladati Istru, Mahmutović brani. No, najraspoloženiji igrač gostiju, Teo Krajcar, ipak dolazi do gola 8 minuta kasnije za jedan od najljepših golova kola. Svoj drugi pogodak na utakmici, Krajcar je postigao duboko u sudačoj nadoknadi i time postavlja konačnih Istra Pula 3, Smoljanci Sloboda 2. Nije bilo dovoljno vremena za postići još jedan pogodak, što je značilo nova tri boda na kontu žuto-zelenih.
Iduće kolo Istru vodi na zahtjevan dvoboj protiv Dajle, dok će Smoljanci Sloboda na još jedno gostovanje. Protivnik će ovog puta biti Veli Vrh, prošlogodišnji sudionik četvrte nogometne lige skupine Rijeka. Igralište na Grabri sad već tradicionalno pruža gledateljima pravo zadovoljstvo, jer redovito vidimo odlične akcije domaće momčadi, koja na obnovljenom terenu doista izgleda kao stabilna ekipa. Međutim, u goste je došao novi član ovog ranga prvenstva i poremetio im planove pametnom igrom uz odličnu taktičku pripremu, koja se u konačnici pokazala kao uspješan recept. Uvodnih pola sata igre igralo se čvrsto bez puno rizika na obje strane, a prvu pravu priliku vidimo od strane Krčalića, koji je iz daljine pokušao svladati domaću mrežu, no lopta prolazi u samu vratnicu. Ipak, samo dvije minute kasnije, prvi pogodak na utakmici rezultat je odlične akcije koja je počela s lijeve strane, a u konačnici je poentirao Jaušić. Dajla je potom nastavila pritiskati, pa upisujemo dvije vezane prilike u 36. minuti. Prvo iz blizine pokušao Stojić, Crljenica brani, a u nastavku akcije Bašić lijepom varkom izbacuje igrača Muntića i puca lijevom nogom te pogađa prečku. Nakon pauze, u drugo poluvrijeme Dajla kreće furiozno, pa pišemo novi pogodak. Ovog puta Krčalić koristi odbijenu loptu od branića Muntića i povećava na 0-2. Mogli su gosti u 54. minuti povećati vodstvo, no gol je poništen uslijed označenog zaleđa. Stojić je bio jedan od najboljih igrača na terenu, a trud se definitivno isplatio 4 minute kasnije kada zabija za 0-3, golu je kumovala greška obrane domaćina. Prvu pravu priliku Muntića upisali smo tek u 66. minuti preko Boškina, ali mreža se Dajle ovog puta ipak ne trese. Za konačnih Muntić 0, Dajla 4, pobrinuo se Bučić u 67. minuti susreta kada se potpuno sam našao na 7 metara od gola i pogodio desni kut. Visila je u zraku i petarda u mreži Muntića, no nedostajalo ipak malo preciznosti u ovom pokušaju Bašića. Dajla je tako stigla do druge pobjede i sada se nalazi na trećem mjestu, a priliku za skok na sami vrh tablice imat će ovog vikenda protiv Istre iz Pule na svom terenu. Muntić pak i dalje čeka na prve bodove u prvenstvu, a hoće li do toga i doći vidjet ćemo nakon iduće utakmice koju igra protiv Mladosti iz Rovinjskog Sela. Dvoboj koji je definitivno plijenio najveće zanimanje za ljubljenika u županijski nogomet je ovaj između Vrsara i Štinjana, odigran u sklopu trećeg kola najvišeg ranga natjecanja. Bila je to prilika za Timona Gjumića i Milo Rakovića da pokažu svoje taktički zamisli prenesene na teren preko odličnih igrača na obje strane. U tome je u konačnici ipak bio bolji domaćin, iako treba pohvaliti i goste koji se niti jedne minute nisu prestali boriti za bodove. Izvještaj otvaramo ovim pokušajem šverka s 30 metara, no lopta prolazi visoko iznad gola. Prelazimo potom na drugu stranu terena gdje Štinjan kreira dvije velike prilike. Prvo je Šistov uputio loptu s očima za nekadašnjeg igrača Uljanika Hisu Ramadanija, a ovaj efektno prebacuje golmana, no bez uspjeha. Da bi potom spomenuti igrač vratio asistenciju za Šistova u drugom napadu, no kapetan gostiju ne uspjeva matirati Stipanova kojem upisujemo odličnu obranu. Crveno-crni su nastavili pritiskati, Rakovac je potegnuo akciju, dodao za Prelčeca, ovaj mu vraća povratnu loptu, a kombinacija je končana slanjem lopte u gol out. Nije se tu stalo, uskoro, nakon toga još jedan bivši igrač Uljanika, Elis Trešnjić, odlično se okrenuo i oslobodio svog čuvara, a rezultat je isti kao i u prethodnom pokušaju, ostaje 0-0. A kako to biva u nogometu, kada ne iskoristite prilike, dođe kazna. Vrsar je složio sjajnu akciju, Pavešić za Matoševića, koji se okreće i centrira u 16-era Štinjana, a tamo ranije spomenuti Pavešić u naletu glavom zakucava za pokazat će se kasnije jedini gol na utakmici. Do kraja utakmice Štinjan je vezao još dvije izgledne prilike. Ramadan je bio u šansi iz blizine nakon dodavanja Šistova matirati Stipanova, a za njegov pad tražio se izravan udarac s bijele točke. Zadnja šansa bila je preko dobro poznatog imena velikog i malog nogometa Nikole Prelčeca, na pravom mjestu Stipanov, koji još jednom čuva svoj gol. To je bilo sve od izvještaja, Vrsar je upisao velika 3 boda, a šansu za nove bodove imaće ovog vikenda na gostovanju u Vodnjanu. S druge strane, Štinjan nije uspio realizirati sve prilike, a već ovog vikenda čeka ih novi težak dvoboj u derbiju kola protiv Ližnjana.
Na Šaraju su se u sklopu trećeg kola najvišeg ranga županijskog natjecanja susreli domaći Ližnjan i Vineška Iskra, dvije ekipe koje su u prva dva kola ostvarile jednako toliko pobjeda. Upravo zbog toga očekivala se atraktivna utakmica koja je u konačnici zadovoljila apetite svakog ljubitelja nogometa kao i brojne navijače koji su došli pogledati utakmicu. A mi izvještaj odmah otvaramo pogotkom u režiji Licarda nakon sjajnog prolaska po lijevoj strani i točne lopte za suigrača. Balde ovo nije promašio, zatresla se mreža Iskre za 1-0. No gosti se nisu predali, pa odmah slijedi prilika na drugoj strani nakon proigravanja s lijeve polovice terena. Nakon trke Iskrinog napadača i Ližnjanske obrane, kao pobjednik izlazi Percan koji odlično brani svoj gol. Desetak minuta kasnije, Iskra je ponovno opasna. Ovog puta izgledan pogodak spriječila je prečka, a udarac je neodoljivo podsjetio na one koje je Arjan Robben redovito zabio u Bayernu. Izdvojili smo i zanimljivu situaciju u 16-tercu Ližnjana nakon prolaska Iskrinog napadača, a sudac je označio prekršaj u napadu. Igra se potom dodatno uzburkala, a sol na ranu gostiju dodatno stavlja Bobić u 37. koji kao najviši u skoku popravlja rezultat na 2-0. Tu domaćin nije stao, pa zabija i treći pogodak, ovog puta odlično je pogodio Edi Ljubas za Ližnjan 3, Iskra 0. Do poluvremena smo upisali još i crveni karton za Iskrinog Begovića. Zanimljivu situaciju vidjeli smo pred kraj poluvremena, kada se dignula cijela tribina na noge. Sudac je nakon ovog dodavanja označio zaleđe Iskre, što je samo dodatno potaknulo nezadovoljstvo na terenu. U drugom dijelu utakmice upisali smo po jedan pokušaj na svakoj strani. Prvo je domaćin zaprijetio iz daljine, skida Jurkota, a potom je na sličan način pokušala Iskra, lopta odlazi iznad gola. Bilo je to sve od ovog dvoboja, Ližnjan je ostao 100%, a već ovog vikenda novi izazovi slijede protiv Štinjana, dok će Iskra na svom terenu bodove tražiti protiv opasnog Potpična. Uvijek zanimljiva druga županijska nogometna liga i ovog je vikenda pokazala svoju čar. Palo je ukupno 34 pogotka uz 4 pobjede domaćina, 2 remija i 1 pobjedu gostiju. Kolo su otvorili Momjani Valdebek, a Divi iz predgrađa Pule upisao je prvu pobjedu rezultatom 1:2. Zanimljiva utakmica odigrala se u Svetom Petru u šumi, prošlogodišnji županijski prvoligaš iz Višnjana slavio je 3:2 protiv Purisa. Jedni od favorita za nas od prvaka iz Kanfanara slavodobitni su prošli protiv Brtonigo Nova Vas, Sandi Križman zabio je hat-trick i 2 puta asistirao za pobjedu od 7:0. Istra i Stara nastavlja s odličnim igrama, ovog puta pao je klub dvostrukog naziva Kaštelir Labinci s 2:1. Favorizirani Arne Peruški nisu uspjeli na svom terenu nadigrati raspoložene igrače Valmadona, završilo 1:1, no zato je to pošlo za rukom Peroju, koji se petardom vratio s gostovanja u Vižinadi. Spomenimo i kako se jučer odigrala zaostala utakmica Petrovije Buzeta, a domaćin je slavio s visokih 6:1. Višnjanci nakon ovog kola i dalje ostaju na vrhu tablice s maksimalnim učinkom iz 3 odigrane utakmice, a slijedi potom Arne Peruški s 2 boda manje. Buzet je skočio na treće mjesto sa 6 bodova, dok Peroj, Kanfanar, Petrovija i Kaštelir Labinci imaju 4 boda. Trojka, Valdebek, Istra Tar i Vižinada skupili su 3 boda iz isto toliko utakmica, a bod manje imaju Puris i Brtonigla Nova Vas. Zadnji je Momjan, ovogodišnji novi član drugog ranga županijskog prvenstva. Tablicu strijelaca trenutno predvode 2 napadača, to su Peruško iz Arne Peruški te Vučetić iz Peroja, a obe igrača zabila su 5 golova. Na drugom mjestu nalazi se dvojac iz Višnjana, Bratović i Budak, te Momjanski za skoku svaki sa po 4 pogotka. Iduće kolo na rasporedu je ovog vikenda, a očekuju nas vrlo uzbudljivi dvoboji. Prošlogodišnji derbi trećoj županijskoj nogometnoj ligi skupine Jug između Valdebeka i Peroja ovog puta odigrat će se u rangu više. Buzet će na svom terenu dočekati Vižinadu, a Vukovi iz Petrovije putuju Valbandon. Arne Peruški nakon remija u prošlom kolu ovog puta odlaze na noge Kaštelir Labinci, dok će Istra i Stara put Brtonigla Nova Vas. Lider prvenstva na svom terenu igra proti Kanfanara, a Fenjeraš će dočekati Momčad i Svetog Petra u šumi.
Drugo kolo skupine Sjever treće županijske nogometne lige pružilo je ukupno 20 golova u 3 utakmice, a najviše takvoj brojci doprinio je Novigrad koji je s visokih 13-0 deklasirao Grožnjan Opretalj. Dvije gostujuće pobjede ostvarili su Gale protiv Moele od 1:3, te Livade na zahtjevnom susretu protiv Marušići završilo je 1:2. Livade su pobjedom protiv Marušići zadržali maksimalan učinak i sada imaju 6 bodova, odnosno 3 više od trojica Novigrad, Galeb i Babići, koji se nalaze na drugom, trećem, odnosno četvrtom mjestu. Tri kluba i dalje čekaju na prve bodove u prvenstvu, to su Marušići, Moela i Grožnjan Opretalj. Massimo Lobija iz Novigrada trenutni je prvi topnik lige s 4 gola, a slijedi ga klubski kolega Saša Kapular s golom manje. Još se jedan igrač Novigrada našao na ovoj listi, Ivan Prpić, zabio je 2 gola, a društvo mu rade Bilkić, Ružnić i Škorić. Iduće treće kolo treće županijske nogometne lige skupine Sjever otvorit ćemo derbijem Livada i Novigrada, odnosno prvo i drugo plasirano kluba u prvenstvu. Zanimljivo će biti i na susretu Galeba i Marušići, a najavu završavamo dvobojem Grožnjan Opretalj i Babići. Prelazimo u treću nogometnu ligu skupine Jug, u kojem smo vidjeli 3 dvoboja jer se susret Šišana Jedinstva Omladinac samo odgodio. Tako je susret Plomina i Poleta i Snašići završio podjelom bodova bez pogotka, a najviše golova palo je u Galižani gdje je istoimeni domaćin propustio priliku uzeti bodove protiv raspoložene momčadi iz Manja Dvorci, završilo je 2:3. Derbi kola odigrao se u Barbanu na Mrzlici kojeg je odlučio kapetan Cementa Robert Peruško u 74. minuti za minimalnih 1:0. Pobjedom protiv Barbana Cement je došao do 6. prvenstvenog boda i sada za dvojcem i Snašići i Manje Dvorci bježi 2 boda. Plomin se našao na 4. mjestu s 2 boda, dok su po bod skupili Jedinstvo Omladinac i Galižana. Na prve bodove u prvenstvu još uvijek čekaju Barban, Raša i Šišan. Na vrhu liste strjelaca izdvojili su se Robert Peruško iz Cementa te Dalibor Pliško iz Manja Dvorci, svaki je tresao protivničke mreže 2 puta. Slijedi potom skupina od 10 igrača koji su zabili 1 pogodak. Susretom Jedinstva Omladinac i Barbana otvaramo sljedeće kolo najnižeg ranga županijskog prvenstva skupine Jug, a slijedi potom dvoboj Manja Dvorci protiv Fenjeraša i Šišana. Šestoplasirana Galižana putuje u Snašiće na noge favoriziranom Poletu, dok će Raša ugostiti ekipu Plomina.